Željko Kerum osvojio je najviše glasova splitskih birača u prvom krugu lokalnih izbora i to gotovo 21 tisuću glasova, međutim konačna odluka o tome tko će biti na čelu Splita sljedeće 4 godine bit će poznata tek za 2 tjedna. U drugom krugu lokalnih izbora će se za poziciju gradonačelnika grada pod Marjanom boriti HGS-ov Željko Kerum koji je jučer osvojio 30% glasova Splićana te HDZ-ov Andro Krstulović Opara za kojeg je glasovalo oko 18 tisuća birača, odnosno 26%. Željko Kerum ističe kako se ove godine odlučio na jedan miran pristup u kampanji te da je spreman raditi za sve građane Splita jer je, kako je kazao, on jedan od njih. U drugom krugu očekuje trijumf Hrvatske građanske stranke. Mi nismo napravili dobar rezultat, nego vrhunski rezultat i ja se zahvaljujem građanima Splita što mi daju ponovo povjerenje. Ja bi išao u smjeru programa i projekata i plana za Split i za građane Splita, ne bi išao u smjeru provokacija i sukoba i svađa. Hoće li to suprotna strana prihvatiti ili neće, na njima je. Ja sam jedan od 178 tisuća stanovnika grada Splita. Ja sam isti kao i oni i u mene nema te priče da sam ja iznad njih. Znači ja sam isti kao i oni, takvi će ostati. I to je razlog zašto će Splićani, građani Splita, birači dati meni glas i zato, zašto ću ja to dobiti nakon 14 dana u drugom izbornom krugu. Želim građanima vratiti ono što su oni mene dali. Dali su mi povjerenje i to iznad svega. I ako treba spavat ću u Banovini i radit ću da građanima Splita napravim ono što njima treba. Za dva tjedna splitski birači ponovno će na izbore, ali ovoga puta nema popravka. Nakon toga Split će u sljedećem gradonačelničkom mandatu voditi ili Željko Kerum ili Andro Krstulović Opara. Nema sumnje da prava kampanja tek počinje, a ako Željko Kerumu pođe za rukom postati gradonačelnikom, bit će to prvi put od osamostaljenja Republike Hrvatske da je u gradu pod Marjanom netko tu dužnost obavljao u dva mandata. Andro Krstulović Opara smatra kako je ovo najbolji rezultat Hrvatske demokratske zajednice u 25 godina dugoj demokraciji koju je ta stranka ostvarila u Splitu na lokalnim izborima. Osvojio je 26,10% glasova, dovoljno za ulazak u drugi krug izbora. Njegova lista za gradsko vijeće dobila je najviše glasova birača, gotovo 26%. Dakle, ovo je najbolji rezultat Hrvatske demokratske zajednice za gradonačelnika i za gradsko vijeće ikada. Nikada mi u gradskom vijeću nismo imali ovakvu većinu i gradonačelnički kandidat nikada nije imao ovoliki visoki postotak. To je sjajan zalog i izvrstan temelj za pobjedu u drugome krugu. Pred Oparom je sada dvotjedna kampanja u kojoj će morati pridobiti što više birača. Sve one koji u prvom krugu nisu dali glas ni njemu ni Kerumu s kojim će voditi bitku 4. lipnja za gradonačelničku fotelju. Ja prije svega želim nastaviti kampanju kako smo i sada vodili. Mi nismo imali puste milijone koje je imao gospodin Kerum. On je doduše kazao da je potrošio 0 kuna za kampanju. Mi smo sa našim skromnim sredstvima uspjeli kroz kampanju prezentirati naš program Splita za sve. Za sve ljude, ne samo za pajdaše i za pojedince koji su se koristili zadnjih 8 godina i zapravo grad doveli u situaciju koja je neodrživa. Ovi pokazatelji koje sada komentiramo jasno ukazuju na to da su Splićani spremni i zahtijevaju promjene. Mi te promjene i nudimo. I potpuno sam siguran da naš program će u sljedećih 15 dana doprijeti i do onih koji u ovom trenutku nisu dali potporu meni i mojoj listi. O mogućim koalicijama Opara kaže: svi oni koji su za grad budućnosti, svi oni koji žele dokinuti ovu lošu politiku u kojoj je grad Split upao zadnjih 8 godina, a tu politiku su vodili Kerum i Baldazar, su dobrodošli. Blaženko Boban, HDZ-ov kandidat za splitsko-dalmatinskog župana, osvojio je uvjerljivo najviše glasova birača, 42,21%, no nedovoljno da bi odnio pobjedu u prvom krugu lokalnih izbora, kao što je to najavljivao u svojoj kampanji. Čovjek uvijek kad ide u jednu utakmicu, ide zaista sa krajnjim svojim namjerama i kroz krajnjim svojim ciljem. Ovaj put je za malo izmakao taj drugi krug, no razlika je tolika da je evidentno da već sada u drugom krugu gotovo pa je stvar riješena u samom prvom krugu. Dakle, prvo poluvrijeme su odigrali maestralno i veliku razliku stvorili. Na nama je i na mom timu i meni je da ovu utakmicu u drugom krugu privedemo mirno kraju i na taj način,
kao što smo i do sada u Splitsko-dalmatinskoj županiji, HDZ bude čvrsta utvrda za boljitak svih građana Splitsko-dalmatinske županije. U drugom krugu Boban će se za čelnu poziciju u županiji boriti s Mostovim kandidatom Mirom Buljom, kojem je bilo naklonjeno 22,51% glasača u županiji. Pa sasvim svejedno je tko će biti u drugom krugu. Temelj mi je program, temelj su mi birači, temelj su mi ljudi na terenu, građani. U ovom prvom dijelu kampanje za prvi krug sam obišao sve lokalne zajednice našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji i vidio kolika je snaga u toj Splitsko-dalmatinskoj županiji što se tiče našeg programa, mog programa koji je temeljen na mladima. To ću i dalje komunicirati sa biračima, a naravno da ću to komunicirati dodatno sa biračima za koje vidim da u prvom krugu ili da u njih nije dobro program ili ga nisu dovoljno razumjeli, pa ću ja dodatno morati pojašnjavati taj dio programa. Boban će u dvotjednoj kampanji više komunicirati s onim biračima koji su u prvom krugu ostali kod kuće i nisu izišli na izbore, kako bi njegov program dopro i do njih. Boban i Bulj iz izborne utrke istisnuli su SDP-ovog kandidata Arsena Bauka i HGS-ovog Petroslava Sapunara. U središtu HDZ-ovog programa za Split do 2021. godine je čovjek. Poručila je to kandidatkinja za zamjenicu splitskog gradonačelnika iz redova HDZ-a Jelena Hrgović, zahvalivši svima koji su to prepoznali u prvom krugu lokalnih izbora. Među prioritetima će, ističe Hrgovićeva, biti izgradnja novih i proširenje postojećih dječjih vrtića, budući će i ove godine dosta mališana ostati neupisano. Sasvim je sigurno da postoji nedostatak kapaciteta i da ćemo mandatu pristupiti rješavanju najprije tih prostornih nedostataka, odnosno rješavanju problema izgradnje vrtića na Kili, Pujankama, Žnjanu i dogradnje vrtića Srinjine i Trstenik. HDZ se namjerava uhvatiti u koštac s problemima splitskih osnovaca kojima će obećava osigurati besplatne udžbenike. Plan je dakle u prvoj godini i ostvarit ćemo to osigurati udžbenike za djecu prvih razreda, a do kraja mandata za osnovnoškolsko obrazovanje. Mladi adolescenti susreću se s brojnim izazovima života u velikom gradu, pa HDZ namjerava dio programa usmjeriti prevenciji problematičnih oblika ponašanja. Ono što će biti naša mjera i što je zapisano u programu sasvim je sigurno poticanje izvrsnosti, poticanje stipendija i utrostručenje svakako broja stipendija po socijalnoj osnovi. Posebnu pozornost dobit će i Splićani treće životne dobi. Osmislili smo umirovljeničku karticu, ona će uključivati određene popuste i socijalne mjere za promet, kazalište, liječničke preglede, nekakve ugostiteljske usluge. Umirovljenicima će se osigurati i mjesto u dnevnim boravcima pri domovima za stare i nemoćne, osobama teže pokretljivosti, omogućit će se nesmetano kretanje gradom, uklanjanjem arhitektonskih barijera. Riječ je o nastavku projekta kojeg je započeo HDZ-ov gradonačelnik Zvonimir Puljić. Taj dio programa je započeo u mandatu Zvonimira Puljića s ciljem od 80 lokacija. Nažalost, u ovom trenutku nije niti mapiran grad da se zna gdje su točno ta mjesta i prijelazi. To ćemo zasigurno promijeniti, mapirat ćemo lokacije i već u prvoj godini osigurati 80 ovih i prijelaza, rampi i pristupa gradskim institucijama, što je gotovo nedopustivo da uopće do sada nije riješeno. HDZ će, poručuje Hrgovićeva, nastaviti realizirati još jedan projekt iz vremena gradonačelnika Puljića, hospicij pri domu Matošić. Taj ćemo dio priče završiti, zaključiti u smislu organiziranja i dovršetka programa doma Matošić, odnosno hospicija Matošić, a daćemo i veliku podršku nužno potrebnim programima mobilnih palijativnih timova. Među ostalim, HDZ će osmisliti suradnju gradske uprave i institucija socijalne skrbi koja sada ne postoji, poduprijet će sve kvalitetne projekte koje nose gradske udruge iz područja socijale, a umirovljenicima će se iz gradskog proračuna svake godine isplaćivati božićnice. Uz prigodni svečarski program za možebitne buduće studente Medicinskog fakulteta u Splitu organiziran je obilazak fakulteta, a njihovi prigodničarski vodiči, trenutni studenti, pokazali su im što ih čeka u narednim godinama. Ideja je potekla od samih studenata. Ove godine po prvi put organizirali smo Dan otvorenih vrata Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Splitu. Meni je jako drago što su to studenti organizirali uz naravno pomoć uprave fakulteta za, nadam se, buduće studente i kolege na Medicinskom fakultetu
u Splitu. Moram priznati da smo jako iznenađeni odazivom. Preko 80 studenata, budućih, nadam se, studenata je došlo u naš veliki amfiteatar. Cijeli program je zamišljen na način da nakon uvodnog govora naši učenici i učenice idu po postajama na fakultetu, po nekakvim laboratorijima za neuroznanost, za genetiku, za biokemiju i vide cijeli dio fakulteta koji je posvećen kako znanosti, tako i van nastavnim aktivnostima i tako i nastavi, da znaju što ih očekuje u budućnosti. Imamo 7 ili 8 grupa po negdje 10 ili 15 studenata. Mislim da je ovo jedna jako dobra manifestacija i meni je jako drago što smo to ove godine po prvi put organizirali. Obilazak je obuhvatio anatomiju, histologiju, laboratorij za imunologiju i genetiku, temeljnu neuroznanost, dentalnu medicinu, obišla se i znanstvena postaja, dekanat, studentski klub te prostor za izvannastavne aktivnosti. Ovdje trenutno pokazujemo radionicu iz anatomije. Dakle, budućim našim studentima smo donijeli nekoliko preparata kostiju i nekoliko plastičnih modela organa, mozga, grkljana, oka. Na taj način oni mogu vidjeti što ih čeka na definitivno najvećem i najvažnijem predmetu prve godine i jednom od sigurno 5 najvećih u samoj medicini. Znači, nalazimo se u laboratoriju za neuroznanost na Medicinskom fakultetu u Splitu, znači sa učenicima i učenicama koji žele upisati naš fakultet. I ovdje ćemo im, osim što kolegica sad govori, ovdje ćemo im prezentirati jedan pokus sa osjetilima, odnosno razlika osjetila hladnoće i topline. Nalazimo se u jednoj od vježbaonici za kemiju i biokemiju na Medicinskom fakultetu i ovdje smo pripremili 3 pokusa, jedan ovdje, jedan ovdje, jedan tamo, za studente, odnosno za srednjoškolce 4. razreda koji žele upisati medicinu, da im prikažemo otprilike na što to izgleda. Jedan eksperiment je jednostavno pisanje mlijekom po papiru kao nevidljiva tinta, drugi eksperiment napravimo umjetnu krv koja se kao koristi u filmovima često, a treći eksperiment zapalimo jedan dezinficijens čak u ruci koji onda gori u ruci, na to bude jako zanimljivo. A inače ova katedra predaje kemiju i biokemiju na ovom fakultetu i održava dijelom nastavu i za predmete na kemijsko-tehnološkom fakultetu. Ja i draga kolegica ovdje pokušavamo pokazati sadašnjim maturantima, radimo se budućim kolegama ovog fakulteta, kako bi to trebalo izgledati na prijemnom ispitu za dentalnu medicinu. Naime, mi smo studenti dentalne medicine ovoga fakulteta i nekako ukratko bi htjeli prikazati i simulirati kako bi to trebalo izgledati na prijemnom ispitu, da bi im olakšali naravno upis i to je u principu to, veselimo se novim kolegama. Do sada sam želio pisati stomatologiju i nakon ovog vođenja po ovim prostorijama sam prezadovoljan i još sigurniji da to želim. Prezadovoljna sam kad sam vidjela sve ovo, sigurnija sam odluku za upis na medicinski fakultet. Sad će li biti medicina ili farmacija, nisam sigurna, ali zapravo mi je upotpunilo dojam i puno sam sigurnija u odluku upisa. Sad, hoće li upasti ili ne, to je upitno, ali voditeljica nam je stvarno zaista pokazala sve što je bilo bitno. Znači, sada smo prošli dosta radionica i studenti su nas i volonteri provodili po faksu i stvarno je bilo dobro i dosta sam toga naučila i mislim da sada otprilike mogu reći što želim upisati. Mnogi maturanti koji su željeli postati dijelom ove medicinske priče napustili su Medicinski fakultet s nadom da će mu se jednom vratiti baš kao njegovi studenti. Nakon gotovo 4 mjeseca zahtjevnih radova i nepreglednih kolona vozila, promet se sada glavnom solinskom cestom odvija bez poteškoća. Obavljeni radovi na rekonstrukciji ulice Stjepana Radića u dužini od 850 metara vrijedni su 6 milijuna kuna. S ugradnjom plinskih instalacija njihova vrijednost se penje na 9 milijuna. Izvršeni su i zahvati na odvodnji oborinskih voda, zahtjevna arheološka istraživanja, sanirane su i uređene pješačke površine. Ja bih rekao da smo višestruko dobili uređenjem i rekonstrukcijom ove ulice. Dobili smo s jedne strane ugradnju te plinske instalacije, ali ono što je posebno važno za grad, dobili smo ugradnju cijevi za oborinsku odvodnju s kojima je grad Solin, poglavito predio širina, ima ogromne probleme prilikom padanja i ti manje kiše, bile su ogromne poplave. Evo, vjerujemo sada nakon ove rekonstrukcije ugradnjem tih cijevi da će se taj problem riješiti. Glavni investitor radova je Županijska uprava za ceste. Ravnatelj te ustanove kaže kako je završena tek prva faza. Sada bi na red trebalo doći preostalih 7 km ceste.
Ovo je najzahtjevnija jer se nalazi na najgušće naseljenom dijelu grada Solina. Ovo je također najprometnija dionica od 10 do 14 tisuća vozila dnevno tu prođe, dakle što potvrđuje koliko je značajan ovaj projekat. I evo sa realizacijom ovog projekta u što smo uložili oko 6,5 milijuna kuna, omogućuju, stvaraju nam se pretpostavke da fazno nastavimo rekonstruirati cijelu staru Klišku cestu koja je uništena za vrijeme gradnje brze ceste Solin-Klis. Ovaj projekt usklađen je s projektom plinovoda distribucijskog sustava Splitsko-dalmatinske županije kojim se ta županija uključila u veliki strateški projekt opskrbe plinom južnog dijela Hrvatske. Postavljanjem plinskih instalacija duž ceste koja se još naziva i Solinska žila kucavica i plin kao energent približio se Splitu. Ulica Stjepana Radića u Solinu dio je izgradnje visokotlačnog plinovoda Dugopolje-Split, kojim će biti omogućena opskrba grada Solina i grada Splitana. Kao što ste sami rekli, u sljedećih mjesec dana bi taj plinovod trebao biti gotov, a od sljedećeg tjedna započinje izgradnja redukcijske stanice Split, koja će biti početna točka srednjotlačne mreže grada Splita, koja je već u gradnji. Tako da mi očekujemo da bi za sljedeću ogrjevnu sezonu trebali biti spremni za distribuciju zemnog plina u gradu Splitu i u gradu Solinu. Svi radovi na novoj staroj solinskoj cesti obavljeni su pod budnim okom konzervatora i arheologa. U lipnju ove godine Split će jubilarni 10. put postati središtem filmskog svijeta čitavog Mediterana. U slavljeničkom programu festivala nalazi se 85 filmova koji su pristigli iz 26 zemalja, od kojih će mnogi upravo na ovom mjestu imati svoje regionalne i hrvatske premijere. Naći će se tu brojne filmske poslastice u kojima će uživati splitski filmofili. Ove godine trajamo jedan dan više, festival inače traje 9 dana, pa evo kako je 10. festival, odlučili smo se za jedan dan više, prikazat ćemo sve skupa 85 filmova iz 26 zemalja u 4 natjecateljska programa, a ostalo čine neki popratni programi što kratkih što dugih filmova. Ovogodišnji program dugometražnog filma podijeljen je u dva dijela. Pa program je kao i ranijih godina koncipiran od filmova koji se natječu za nagradu i od onih koji su izvan konkurencije. Veliki je broj filmova koje mogu izdvojiti, imamo stvarno pobjednike svih velikih festivala u prošloj godini, ali evo izdvojit ću ovako da festival počinje sa bugarsko-grčkim filmom Slava koji se prikazuje u konkurenciji i završava sa norveškim filmom S balkona koji se prikazuje izvan konkurenciji. Organizatori su pripremili bogat repertuar kratkometražnog filma. Što se tiče kratkometražnog filmova, ove godine smo izuzetno ponosni na činjenicu da imamo čak 18 domaćih kratkih filmova koji se natječu za nagradu od 10.000 kuna. Mislimo da i taj moment novčane nagrade pobjedniku festivala doprinio tome da taj program ojača. Mi smo u Zagreb Film Festival, zapravo jedini festival u Hrvatskoj koji financijski nagrađuje kratki film i mislimo da je to zaista poticaj tim mladim autorima i promociji samog hrvatskog filma koji onda i dobiju nekako premijeru u prime time-u s obzirom da mi kratke filme prikazujemo u kinoteci na Bačvicama prije dugometražnog, tako da eto tu će stvarno biti odličnih kratkih filmova za sve oni koji vole ovu filmsku formu. Nakon festivala u Toronto, a prije puta u Karlove Vari u Splitu će van konkurencije biti premijerno prikazan hrvatski film Moj život bez zraka, redateljice Bojane Burnać, a ženske snage domaćeg filma vidjet ćemo i u dvije koprodukcije Moj svijet je naopačke Petre Selišker i Djevojke koje sanjaju more Kate Bernardi. Zastor na ovogodišnji festival spustit će poznanik Femfesa Olega Ver, redatelj filma Van sebe, koji je svoj novi uradak S balkona prikazao i na ovogodišnjem Berlinealu. Organizacija festivala ove godine protekla je uz niz poteškoća i to zbog pada gradskog proračuna, ali i zamršene situacije u Hrvatskom audiovizualnom centru. Imali smo i duplu nesreću time što ne znamo niti proračun od grada, niti proračun od Hrvatskog audiovizualnog centra, ali dali smo stvarno sve od sebe da festival ne zaostaje u nikakvom smislu što se tiče kvalitete programa, kvalitete projekcija, tako da eto, mislim da smo dali najbolje što možemo i vjerujemo da će kao i ranije godina publika prepoznati to što radimo. Srećom, publika je prepoznala projekt Festivala mediteranskog filma u Splitu i već sada 60% svog budžeta festival uprihodi sam. Da kultura može biti sjajan promotor Hrvatske i da bi trebala biti neovisno politici, pokazuje i projekt Islands United, zahvaljujući kojemu Split pristižu filmovi iz 4 europske otočne države, a najbolji domaći idu na turneju po Cipru, Malti, Irskoj i Islandu. Tako da je to i velika promocija naše kinematografije i naše grada i regije vani. Kompletan program festivala moguće je pronaći na njegovim web stranicama, na kojima se online mogu kupiti i ulaznice.
Pet je do podne za rješavanje gorućeg splitskog problema, deponija Karepovac. Poručuje to HDZ-ov kandidat za splitskog gradonačelnika Andro Krstulović Opara, pozvavši udruge civilnog društva da mu se pridruže u uspostavi sustava odvajanja otpada od vrata do vrata. Opara istaknuo kako je problem Karepovca sa splitske gradske na državnu razinu podignuo upravo on, pozvavši ministra Dobrovića da poduzme odgovarajuće mjere. Otpad nije smeće, ali u ovome trenutku Karepovac je velika prijetnja. Na 500 metara od odlagališta na Karepovcu imamo tisuće obitelji koje su pod izravnim negativnim utjecajem plinova i procjednih voda. Mi smo odlučni tome stati na kraj. Karepova će se sanirati prema projektu kojeg je dao izraditi posljednji HDZ-ov gradonačelnik Zvonimir Puljić još 2008. godine, a koji od tada stoji u gradskim ladicama. U prvoj fazi sanacije, koja će nastupiti odmah čim preuzmemo upravljanje grada, jer će u međuvremenu biti, ja se nadam, uspješno i dovršen natječaj koji će krajem ovoga mjeseca biti i zaključen, kanimo u 2 godine potpuno pripremiti izgradnju zaštitne betonske plohe na kojem ćemo odlagati otpad sa Karepovca kako bismo spriječili daljnji odljev procjednih voda i paralelno sa time krenuti u prekrivanje zaštitnim folijima i zelenilom onog dijela Karepovca kojega nećemo moći premještati. Krstulović Opara ističe kako projekti koji predviđaju izmiješanje nakupljenog otpada s Karepovca nisu realni, te kako predstavljaju golemu prijetnju stanovništvu. U drugoj fazi, koja će ići paralelno sa otvaranjem regionalnog centra za gospodarenje otpadom u Lećevici, će se i dovršavati zatvaranje našeg odlagališta u srcu grada. Kako bismo do 2020. godine izbjegli pogubno plaćanje penala. HDZ-ov kandidat za splitskog gradonačelnika poručuje kako će njegova administracija postotak odvajanja otpada s trenutačnih 1,5 dignuti na 50%. Kanim u najskorije vrijeme, a najkasnije do 2020. godine, provesti opsežnu i vrlo zahtjevnu, ali nužnu i civilizacijski potrebnu akciju odvojenog prikupljanja otpada. Od vrata do vrata. Podizanje razine svijesti građana o pravilnom gospodarenju otpadom kroz edukacije bit će prioritetom HDZ-ove gradske vlasti, rekao je Krstulović Opara. Mi se ne bavimo i nećemo se baviti pozlačivanjem centra grada samo za neke. Mi se ne želimo baviti Monte Carlima, tunelima do svojih hotela. Ne želimo se baviti abstraktnim pogodovanjem samo nekima u ovome gradu, želimo se isključivo i samo baviti gradom kako bi naš grad ravnomjerno se razvijao i kako bi naši građani mogli živjeti u zdravlju, podizati u zdravlju i spokoju svoju djecu, školovati ih i njih zapravo ostaviti da podižu naš grad. Ovo što želimo učiniti radi naše djece. Andro Krstulović Opara pozvao je sve na splitoljubno djelovanje, bez obzira na stranačke boje. Budući će, poručuje, u gradskom vijeću surađivati sa svima kojima je Split glavni. Hrvatski proizvođači, odnosno izlagači na splitskoj su rivi svim zainteresiranim građanima prezentirali svoje proizvode, ali prodavali ih po promotivnim cijenama, a sve u sklopu akcije Kupujmo Hrvatsko. Domaća proizvodnja, tekstilni suvenir artikli. Radi se o dječjim starima od 0 do 6 godina. Sve 100% pamuk je proizvodnja, s tim da smo prošli na ručnu doradu, znači apliciramo nešto čega nema. Sve više su osvješteni i kupuju, jer se radi o kvalitetnoj robi, jer jedino to je način da opstanemo, da radimo kvalitetno. Imamo svoje kupce, vjerne. Pa koristim sve iz moje lipe hvarske prirode, znači berem bilje, imamo svoj destilator, destiliramo, dobijam eterična ulja, hidrolate i od toga pravim razne meleme, sapune, imam svoje masline. Te ja sam mali proizvođač i to su sve male serije proizvoda. Radim samo za sebe, ne dajemo dućanu. Proizvodimo kišobrane. Proizvodimo i kabanice, sad smo počeli proizvoditi za pse kabanice. Znači onda proizvodimo, počeli smo gamaše za planinarenje i sve što je vodootporno.
stvarno zadovoljni smo, potražnja je super. Tako da ono, i super, i sve sami radimo, sve mi radimo, naše ruke, ne. Ovu akciju otvorili su ministar turizma Gari Cappelli, povjerenica Vlade Republike Hrvatske za grad Split Branka Ramljak te predsjednik Hrvatske gospodarske komore Luka Burilović. Istarski objekti i gornji dio Jadrana sjevernog hotelijeri, evo ja imam primjer iz otoka gdje dolazim iz Malog Lošinja, 90% proizvoda OPG-a i proizvođača iz Republike Hrvatske upotrebljavaju svaki dan. Znači hotelijeri su spremni otkupljivati i ove proizvode koji su iz ovog dijela, dakle Hrvatske, Dalmacije, bilo gdje. Dakle, ja govorim o hotelima na sjevernom Jadranu koji otkupljuju proizvode iz cijele Hrvatske, ne samo OPG-a iz područja, dakle, gdje jesu. Dakle, mislim da u tom smjeru treba ići cijela Hrvatska, kvaliteta se diže, hoteli 4-5 zvjezdica otkupljuju, imaju skuplje proizvode u ulazu, ali imaju i kvalitet. Ministarstvo preporuča i sve drugo radi da bude kvaliteta na jednoj zavidnoj razini, a gost će odlučiti, jednom će se prevariti, dva put neće. Zaista mi je čast i zadovoljstvo da naš grad Split može biti domaćin početka ove obilježavanja 20 godina akcije Kupujmo Hrvatsko. Mislim, ovako veliki broj štandova, to dole nisam mogla ni kazati, ima ih 120, od toga 30 iz baš Splita, znači proizvođača koji se nalaze ovdje i iz cijelog ovog našeg područja čak 70, znači s područja Dalmacije. Jer ovo je akcija koja se ne odnosi samo na ovaj dio Hrvatske, nego na cijelu Hrvatsku. Dakle, ove godine slavimo 20 godina akcije Kupujmo Hrvatsko. Svih 20 godina kada smo bili ispočetka i napadani da favoriziramo domaće, da to nije u redu, mi smo govorili da mi samo promoviramo kvalitetne hrvatske proizvode, štitimo hrvatsku proizvodnju, a time štitimo radna mjesta. Hrvatski proizvođači i gospodarstvenici proizvode kvalitetne proizvode, u to se može uvjeriti i danas građani i gosti Splita na ovoj prepunoj rivi. Okrugla obljetnica akcije Kupujmo Hrvatsko popraćena je zabavnim i kulturnim programom, a za dobru atmosferu na Splitskoj rivi pobrinule su se brojne osobe iz javnog života, ali i svi oni koji su odlučili nešto kupiti ili degustirati. Kupujete li vi Hrvatsko? Pa, u principu kupujem, ali trenutno kakva je situacija u državi, malo su i preskupi. Pa kvaliteta je, naročito tih naših suhomesnatih proizvoda, samo što bi trebali biti malo jeftiniji. Mislim da su prirodni, ne bih rekla da su neke, vidi se da su brani. I mislim da su bolji nego u trgovinama, ovi čajevi. A kupujem ako su organski uzgojene. Vidjeli se danas ovdje puno toga izloženo, pa imali tu kvalitete zapravo naše i kolike su cijene, su pristupačne? Pa tako, ne bi se reklo da su baš skupe. Ako su stvarno kvalitetne, ali to treba probati, treba kako bi rekla, provjeriti stvarno kako se uzgaja. Akcija Kupujmo Hrvatsko napravila je veliki iskorak u osvještavanju važnosti kupovanja domaćih proizvoda jer već 20 godina služi za promociju kvalitetnih domaćih proizvoda kako bi se pridonijelo povećanju ukupne konkurentnosti hrvatskog gospodarstva te očuvanju postojećih radnih mjesta. Ja sam hrvatski super junak. Moja osnovna misija je da spasim hrvatsko gospodarstvo. Kako? To samo ja znam. S obzirom na odaziv na 20. obljetnicu akcije Kupujmo Hrvatsko, može se zaključiti kako je riječ o uspješnom projektu koji će, vodeći se izjavom jednog od kupaca, a koja glasi: "Nisam boga da kupujem jeftine stvari, nego zato kupujmo Hrvatsko jer je bolje i jeftinije", nastaviti bilježiti uspjeh i u nadolazećim godinama.